Dobrodošli u Kud i kamo. Nastavljamo sa istraživanjem zanimljivih odredišta koje možete posjetiti, pa vas ovog puta vodimo u naselje i općinu Veliko Trgovišće. Rodna kuća doktora Franje Tuđmana, ribnjak jezero te hotel i restoran Semi, ono što vas očekuje u ovoj epizodi. Veliko Trgovišće nalazi se u blizini Zaboka. Prema posljednjemu popisu broji 4945 stanovnika. Općina ima dugu i značajnu povijest koja je zaslužna i za sam njezin naziv. Mogu reći da datira iz negdje 15. 16. stoljeća prvi pisani tragovi. Razvilo se na mjestu nekad gdje su se sretali trgovački putevi uz rijeku Krapinu. Kasnije taj razvoj samog mjesta potencirala je željeznička stanica 17. stvari 18. stoljeća ili kako 19. kad je već došlo, gdje se onda mjesto širilo i razvijalo. Veliko Trgovišće površine je 46 kvadratnih kilometara. Dražesno je mjesto po mjeri obitelji smješteno na ulazu u Krapinsko-zagorsku županiju iz smjera Zagreba. Rodna kuća doktora Franje Tuđmana koja je uređena kao takva za posjetitelje. Ovdje je jasno i spomen škola također doktora Franje Tuđmana za koju u stvari posjetitelji niti slušatelji ili gledatelji u stvari ni ne znaju dok ne dođu direktno ovdje. Sama spomen škola je škola koju je pohađao Franjo Tuđman. Nije čudno da su ovo lijepo zagorsko mjesto odabrale mnoge mlade obitelji. Povijesna znamenitost u Velikom Trgovišću rodna je kuća prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana. Ovaj biser Zagorja nalazi se na samom ulazu u općinu, a obnovila ga je Zaklada Hrvatskog državnog zavjeta. Kuća je za javnost otvorena 1999. godine. Franjo Tuđman se rodio 14. svibnja 1922. godine. Kuća je tada već bila izgrađena, on se baš rodio u ovoj kući gdje se sada nalazimo. Od oca Stjepana i majke Justine, rođene Gmaz, ali je, nažalost, sa nepunih 7 godina ostao bez majke. Otac se ponovno, naravno, ženio i imamo obje fotografije njegove pomajke. U dnevnoj sobi rodne kuće danas nalazimo važne fotografije iz povijesti stvaranja države Hrvatske, ali i povijesti stvaranja Hrvatske demokratske zajednice koju je predsjednik Tuđman utemeljio. Ovdje se nalazi i veliki broj knjiga koje je predsjednik Tuđman napisao. On je bio vrstan povjesničar. Mnoga djela koje je napisao nalaze se u kući. Ovo je recimo Hrvatska u monarhističkoj Jugoslaviji. To je dakle njegova doktorska disertacija. Doktorirao je na sveučilištu na Filozofskom fakultetu u Zadru, koje je tada bilo dio Zagrebačkog sveučilišta. U sobi se nalaze fotografije Franje Tuđmana, poput one koja prikazuje jedan od posjeta Ivana Pavla II. Hrvatskoj. Ovdje na ovoj fotografiji vidimo prije same operacije Oluja veliki onaj mimohod Hrvatske vojske na Jarunu. Bio sam na tom mimohodu gdje je zapravo predsjednik Tuđman pokazao kako je u kratkom roku, dakle od 90. do 95. godine, ustrajnim radom i iskustvom u domovinskom ratu stvorena moderna hrvatska vojska. Osnovnu školu završio je u Velikom Trgovišću. U rodnoj kući živio je dok nije otišao u Zagreb na daljnje školovanje. Ovdje su nastavili živjeti njegov otac i njegova pomajka. I on je tu često svraćao, dolazio, imao je dobar kontakt sa svojom obitelji. Otac mu je pomagao u tom njegovom ilegalnom radu, zapravo on je često donosio letke iz Zagreba, pa mu je otac pomagao tu u Zagorju širiti dakle ideje. Pomajka i otac Franje Tuđmana stradali su u ovoj kući 1964. godine. Nađeni su mrtvi, a dugo se vrijeme nije znalo uzrok. Jedno vrijeme se pričalo da su ih ubili križari. To je predsjednik Tuđman vrlo brzo odbacio kao tezu. Nakon toga se pričalo da se radilo o samoubojstvu, što naravno opet je bilo odbačeno. I na kraju, najbliže je istini da je zapravo UDBA organizirala ubojstvo njegovog oca i pomajke. Kuća je ovo burne povijesti u kojoj su se događale tragedije i nerazriješena ubojstva. Obavijena je mistikom koja potiče na razmišljanje. Vidite da ova kuća u odnosu na kuće koje su se tada gradile nije mala, ona je dosta velika. Njegov otac je bio ugledan čovjek, on je bio i vijećnik Zavnoha, bio je nekoliko puta predsjednik i mjesnih odbora i tako dalje. On je bio utjecajan, značajan, nije bio siromašan. Prema tome,
to sve pokazuje i ovaj namještaj. Znači da se radi o autentičnom namještaju čovjeka koji je skrbio o svojoj obitelji. Autentični izgled kuće obilježen je prostranošću. Kuća je obnovljena i podijeljena u 4 tematske cjeline. Vidite da su to kreveti onoga vremena, pa i ovaj namještaj ovdje, dakle, iz toga vremena 20. godina, dakle, prošloga stoljeća, prema tome ona u potpunosti odgovara ondašnjem vremenu. Ovdje je jedna stara fotografija njegovog oca, mladoga Franje Tuđmana i otac sa svojim prijateljima. I jedan ovdje ovaj prikaz Majke Božje sa malim Isusom, tako da to je bila zapravo u većini kuća u Zagorju se otprilike tako ukrašavale dječje sobe. Uz dječju sobu nalazi se roditeljska spavača soba u kojoj nalazimo sliku Stjepana Radića. Od malena se predsjednik Tuđman susreo s politikom kroz djelovanje svoga oca, koji je bio dakle uvjereni Radićevac, HSS-ovac poznati. Tako da je evo ova Radićeva slika ovdje naravno nalazi mjesto gdje treba biti. Križ je u svakoj spavačoj sobi u Hrvatskom Zagorju bio nazočan, pa je tako i ovdje, i ovaj skromni krevet. Najveća prostorija nalazi se odmah pri ulazu u kuću. Ovdje se vjerojatno obitelj okupljala tijekom dana. Bilo je ovaj Stjepan je Tuđman, otac pokojnog predsjednika, imao dakle još jednog sina Stjepana i sina Ivicu, dakle 3 sina. Posjetite li rodnu kuću prvoga hrvatskog predsjednika, proći ćete kronologijom života Franje Tuđmana i njegove obitelji. Pored kuće nalazi se i njegova bista, rad kipara Krune Bošnjaka. Prirodi i turizmu općine Veliko Trgovišće pridonosi Ribnjak jezero. Nalazi se na ulazu u naselje i smjera Tuhljskih Toplica i Kumrovca, a njim upravlja športsko-ribolovna udruga Jezero. Lijepo je uređen rukavac rječice Horvatske, dužine 300, a širine 15 metara s prosječnom dubinom od 2 metra. Spašeni kutak prirode, to je nekad bilo zapušteno. I smetište, nažalost. Danas je to, pa recimo, jedan ugledan sportski objekat. Na jezeru možete birati na kojem ćete od čak 2 ribnjaka pecati. Ovo je veliki prirodni, to je postojeća rijeka Horvatska, stari rukavac. A ovaj dio iza mene, to je umjetni, to smo kupili zemljište i iskopali sami, 2006. godine. Ova je dužina 150 metara stari, a ova je 40 puta 30. Novi. Jezero je bogato ribom, pa ga nećete napustiti bez ulova. Po ribljeni su koliko dopušta kapacitet vode. Znači 400 kg u pravilu kupujemo godišnje. Šaran i amur konzumni, s tim da imamo i gravežljivaca, soma i štuke. Iako jezero nema ime, članovi športsko-ribolovne udruge Jezero našli su mu nadimak. Ima samo naziv ribolov na kućnom pravu. No, to je tako između nas. Vode brigu o jezerima da bi se i u budućnosti moglo nauživati u prirodi i ribolovu. Brine se maksimalno, održavamo okolinu, košnja svakih 10 dana u tijeku sezona. Tretiramo vapno 2 puta godišnje radi kvalitete i čistoće voda. Ekološki osvješteni mještani očistili su stari rukavac rječice Horvatske. Imali smo najprije odstranivanje grmlja, granja i ostalog smeća. To je bilo je, nažalost, smetište krupnog i sitnog otpada. Tako da smo to sve adekvatno otpremili, očistili, odmulili, napunili vodom, tako da smo dobili drugu kategoriju vode, gotovo pitku vodu. Znači, potrudili smo se maksimalno. Napravili su novo, prekrasno zdanje starog toka. A ideja došla zbog toga da smo kao ribiči putovali po Hrvatskoj daleko. I onda smo vidjeli tu situaciju da si možemo priuštiti ribičiju doma i zato je nastal naziv ribolov na kućnom pravu. Sportskom ribolovu pogoduje dubina. Dubinu imamo, znači tu je postojeće staro od 1,5 do 2 metra, ovo je 2 metra do 3 metra nova. Udruga broji 30 članova, ali na ribolovu stari rukavac dolaze i gosti. Dnevne ribolovne karte mogu se kupiti u bistrou na samom jezeru.
Vikend, ovako je lijepo vrijeme, 20-tak ljudi. Imamo više slanova, ali recimo 20 je plafon ribića. Ribolov sa dva štapa, dopušten je ulov dvije ribe, od koje se jedna neozlijeđena vraća u vodu, a druga se može uzeti. Želite li se upustiti u ribolov, posjetite jezero Klanječko već pri otvorenju prve sljedeće ribolovne sezone na proljeće. Hotel i restoran Semi savršeno je mjesto za odmor kako obiteljskog, tako i poslovnog čovjeka. Pobjegli smo daleko od gradske buke i uvjerili se kako Semi opravdava svoj moto kuća profinjenih ukusa. Osim što ćete se probuditi uz cvrkut ptica iz obližnje šume, pronaći ćete i nove gastronomske užitke. Zašto Semi? Zato baš evo zbog mog imena Senka i suprug mi se zove Miljenko i davne godine 94. smo odlučili na ideju da otvorimo nešto u našem malom mjestu, da omogućimo dobrodošlicu gostima i iz grada Zagreba i iz cijele Hrvatske. Smještaj i gastronomska ponuda do danas su izrasli u pravi biznis. Počeli smo sa malim, ali je naraslo, iz godine u godinu je raslo. Evo i sad smo došli do objekta dosta velikog, nema baš puno soba, ali što se tiče smještajnog dijela, što se tiče u restoranu, tu možemo primiti preko 200 gostiju, naravno za razne prigode. Inače, biznis je čisto obiteljskog karaktera i kao mislim da smo čak u našoj županiji Krapinsko-Zagorskoj da smo bili prvi mali obiteljski hotel, znači kao takve vrste jedni od prvih ili čak prvi. Raspolažemo sa 8 smještenih jedinica. Sobe su koncipirane da mogu primiti dvoje ljudi, a mogu i obitelj, odnosno roditelje i djecu, dvoje djece. U sklopu soba imamo jednu saunu, imamo mali trim kabinet i u vanjskom dijelu imamo bazen, znači da ovoga kao dodatni sadržaj. Sad smo u sezoni jesen-zima pa Semi nudi domaće specijalitete. Zagorski pladanj koji se sastoji od bunceka, domaće krvavica, domaće pečenice, dinstanog zelja, restanog krompir, hajdina, kaša. Naravno, purica, patka s mlincima, to se može uvijek dobiti kod nas. Razni stekovi, od ramsteka, bifteka, domaći sad ovoga vrganji, znači sad ovoga puno jela, puno tih stekova sa vrganjima ide. Bez obzira što se nalazimo tu u Zagorju, mi možemo pripremiti i riblje meni. To nije uopće problem, što znači ako trebamo dogovoriti nešto da bude 10 sljedova riba, bit će 10 sljedova riba. Ako treba dogovoriti da bude to zagorskog karaktera, bit će zagorskog karaktera. I tako da individualno pristupamo svakom gostu. Iako se Semi nalazi na samom ulazu u Hrvatsko Zagorje i dijelom je šireg područja Krapinsko-Zagorske županije, prvi je susjed ipak Zagrebačka županija. Dosta se baziramo baš na gostima što se tiče iz Zagrebačke županije, nadasve naravno prvenstveno iz grada Zagreba i iz cijele okolice grada Zagreba i moram reći da su nam to u većem broju čak gosti nego iz Krapinsko-Zagorske županije. Ono što trenutno izdvajaju iz svoje ponude kao predjelo jesu zagorska juha ili sezonska bučina juha, a i ostatak slijeda u autohtonom je zagorskom štihu. Pripremit ću vam taj zagorski pladanj da vidite od čega se sastoji. Evo, žao mi je, ne može se preko televizije probati, osjetiti mirisi od tog zagorskog pladnja, ali evo barem izgled da se vidi. Može vam pripremiti ta rebarca sa žara, koja također ovoga ljudi vole ih pojesti. Za desert naravno naše zagorske štrukle zapečene ili bučnicu. Prošle godine Semi dobio je diplomu za najbolji mali hotel u Hrvatskoj. U organizaciji turističke zajednice Hrvatske i mislim da nam ta diploma puno znači. To priznanje, to je baš bilo na 25 godina našeg rada, tako da ovoga nam daje to još jedan vjetar u leđa. Dodatni i slijedom te diplome ćemo se svakako još više potruditi. Što se tiče posla, znači da napredujemo svakim danom i da ulažemo i u sebe i u djelatnike i u sami prostor.
Vjerujem da smo vam dali dobar razlog za posjet Hrvatskom Zagorju. Prirodne ljepote ovoga kraja, turistički resursi i kulturna baština čine jugozapadni rub Krapinsko-Zagorske županije poznatim i priznatim i šire. Posjetite Veliko Trgovišće i tu čarobnu priču u malom. Sigurni smo da ćete pronaći nešto za sebe.